Uredit ćemo osnovne stvari u Excelu, poput osnovnih računskih operacija, te kako odrediti mjesto gdje dobiti željeni rezultat. Pa pazite sad ovako, ovdje imamo dva broja. Ako ih želimo sabrati, možemo ih označiti i ovdje gdje su ove funkcije sa sumom, imamo nekoliko osnovnih funkcija. Jedna od njih je sum. Sum vam je suma ili zbir. Kada tapnete na sumu, dobit ćete ispod zbir dva označena broja ili više brojeva. Osim sume imamo average, to vam je prosjek. Prosječan broj između 20 i 25 je 22,5. Osim prosjeka i sume imamo i count numbers. To vam je opcija koja izbroji koliko je upisanih cifri u označenim poljima. Znači imamo dva popunjena polja i kad uzmemo count numbers, on će nam reći dva su polja popunjena. Osim toga imamo još max i min. Max je najveći broj od označenog niza, a minimum je najmanji. Pa će nam on reći tako da je maksimalni, odnosno najveći broj od ova 2,25. Sad pazite ovako. Šta kada želimo rezultat da dobijemo ovdje? Znači ne ovdje ispod, nego konkretno ovdje u ovu označenu ćeliju. Pa ide se obrnutim postupkom. Prvo kliknemo na mjesto gdje želimo da dobijemo rezultat, pa onda idemo na željenu funkciju, odnosno opciju koju hoćemo da dobijemo. Recimo hoću ovdje da dobijem sumu, tapnem i on sad mene pita šta ti želiš da ja saberem. I sada ću ja označiti ova dva broja. Stisnem Enter da potvrdim i eto ga, tu je zbir. Ista je stvar, evo recimo pokušat ćemo sa minimum. On me sad pita od čega želim minimum, ja ću označiti polja od kojih želim minimum, stisnut ću Enter i dobit ću tu minimalan broj. Dobro, sad ćemo da vam pokažem kako označiti brojeve koji nisu jedni do drugih. Recimo da ovdje želim sumu, ali od broja 20 i 13, znači bez ovoga 25. Označit ću sumu, ali više ne mogu da označim sva tri ovakva broja, jer mi se sva tri označe. Ako kliknem na prvi pa na drugi, prvi se automatski deselektuje. Zato koristimo opciju dugmeta Ctrl, odnosno CTRL. Znači u dnu tastature lijevo u uglu imate CTRL, odnosno Ctrl, i kada označite ovaj prvi broj, stisnete i držite CTRL i tapnete na neki drugi broj ili još koliko god želite brojeva i na taj način su označeni brojevi koji nisu jedni do drugih. Stisnete Enter i dobili smo sumu ta dva broja. CTRL vam znači funkcioniše za označavanje mjesta koja nisu jedni do drugih. Recimo lako nam je ovako selektovati red, stubac i tako dalje. Ako želim ovo i držim CTRL, sada mogu da klikćem, kao što vidite, na polja koja nisu jedni do drugih. Također možete koristiti i ovo višestruko označavanjem zadržavanjem klika. Dobro, znači prešli smo te osnovne stvari. Sad, kako da dobijem ovdje recimo razliku ova dva broja? Kao što vidimo ovdje među ovim osnovnim opcijama imamo sumu, prosjek, brojanje, najveći i najmanji broj. Recimo ja želim da oduzmem 20 i 25. Te opcije se dobijaju na sljedeći način. Kliknete na polje gdje želite rezultat, recimo ovdje, i na tastaturi ukucate znak jednakosti, znači ukucate jednako je. I sada možete ili kliknuti na brojeve koje želite da računate, ili ih možete ručno upisivati s pomoću tastature. Evo, pošto već ovdje imam upisana ova dva broja, ja ću kliknuti na 20 i na tastaturi skroz tamo desno gdje je onaj dio tastature koji vas podsjeća na digitron, imate crticu, srednja crtica, odnosno to je minus. Znači ukucao sam, kliknuo sam na broj 20, ukucao sam minus i kliknut ću na broj 25. Pazite ovo, pretpostavljam da znate osnovne stvari. D6 i D7 su pozicija brojeva. Znači D6 nam je stubac D, evo ga, tu nam je broj 20, a 6 je red. Znači D6 je broj 20 minus ono što je u polju D7. Evo ga, D7 je 25. Kada ste otkucali to što želite, znači da se oduzmu ta dva polja, potvrdite također na Enter i dobit ćete rezultat što je minus 5. Isto tako moguće je raditi
sa više brojeva. Pa pogledajte ovako, evo recimo ovdje želimo da pomnožimo dva broja. Ukucamo znak jednakosti, kliknem na prvi broj, pa ću ukucati zvjezdicu za množenje i kliknut ću na ovaj ispod broj D6 i D8 i recimo želim još da tome dodam da se sabere ovaj broj 25, pa ću ukucat ću plus i kliknut ću na 25. Znači imamo da se ova prva dva broja pomnože i onda da se sabere sa njima broj iz polja D7. Stisnem Enter i dobit ću taj neki rezultat. Kada kliknete na polje gdje je rezultat, ovdje vam piše ono što ste vi unijeli, možete uvijek da provjerite šta ste unijeli. Sad pazite jednu stvar. Isto tako možemo odraditi dijeljenje. Nešto me zeza tastatura. Samo sekundica. Dobro. Recimo podijelit ćemo broj 20 sa brojem 5. Znači ukucat ću jednako je, kliknut ću na 20, stavit ću kosu crtu i tapnut ću na 5 i stisnut ću Enter i dobit ću 4. Sad pazite ovako. Uneseno je da se dijeli D6 sa D7. Ako ja nekim slučajem promijenim ovaj broj ovdje 5 recimo na 10, rezultat će se automatski prepraviti, zato što formula naša ovdje glasi da se bilo šta što je u polju D6 podijeli sa poljem D7. Tako da ako se ovi brojevi iz nekog razloga promijene, automatski će se promijeniti rezultat. Ste razumjeli? Evo još jedna stvar. Pazite ovako. Recimo hoću da podijelim broj 20 sa brojem 3, ali nemam nigdje unesen taj broj 3 jer mi ne treba da je unesen iz nekog razloga. Ukucat ću jednako je, kliknut ću na 20 i ukucat ću sam na tastaturi dijeljenje i ukucat ću broj 3 na tastaturi. I stisnut ću Enter i dobit ću da je to 6,666 tako dalje. Znači moguće je ručno upisivati brojevi, znači ne moraju biti uneseni negdje u tabeli. Kad kliknete na rezultat, tu vam lijepo piše nešto što je u polju D6 podijeljeno sa 3. Recimo možete promijeniti ovo 20 na 30, ono će se i dalje dijeliti sa 3, pa će to biti 10. Nadam se da ste razumjeli. Znači dva su načina sabiranja u Excelu, označavanjem postojećih upisanih brojeva, neki od osnovnih računskih operacija, odnosno zbir i ove neke opcije imate tu, ostale opcije kucate ručno, pomoć znaka jednakosti, označavanja cijelija iz kojih želite da se nešto sabere i kucanjem na tastaturi kosa crta za dijeljenje, zvjezdica za množenje, minus i plus za sabiranje i oduzimanje. Moguća je naravno i kombinacija. Ako ti je ovaj tutorial pomogao, prijavi se na moj kanal jer snimam zanimljive i brze tutoriale o hardveru i softveru, a svakako bi mi podrška dobrodošla. Hvala!